never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Dobar dan i dobrodošli u još jedan video. Svi mi koji smo lovili noću sa IC ili termalnim optikama smo uvidjeli da ne bi bilo loše imati monokular za osmatranje. Iz razloga što je daleko jednostavnije i lakše osmatrati sa njim i ne moramo paliti optiku svako malo, a i držati pušku koja na kraju umara ruke na taj način. Na tržištu ima puno raznih modela i cijene znaju varirati od nekih 300 pa do par tisuća eura. Sad, sigurno ste već vidjeli na raznim strancama razne uređaje po daleko nižim cijenama, od nekih 30 pa do nekih stotinjak eura i pitate se da li to uopće funkcionira, jer masa toga kad gledate na internetu izgleda super, a kad stigne na vašu adresu sasvim nešto drugo. I tema današnjeg videa je test jednog takvog monokulara sa AliExpressa. Kao što sam rekao, monokular je sa AliExpressa i cijena mu je 32,88 eura, a dođe u ovako jednoj kutiji u kojoj se nalazi torba za nošenje, znači sam monokular, USB kabli i USB čitač kartica i znači user manual, znači upute za korištenje. Sam uređaj je dosta jednostavan kao što se može vidjeti. Ima svega 5 tipki. Utor za memorijsku karticu se nalazi ovdje i USB kabli preko kojeg se i puni. Baterija je ovdje, ovako. Baterija je od 2000 ampera i malo je čudno smještena. Ima integrirani IC osvjetljivač koji je ovdje i naprijed. Ovdje ima za izdoštravanje. Kao što sam već spomenuo, ima svega 5 tipki, a to je za paljenje tipka, zatim tipka za My Menu, onda ovdje gore tipka kojom palite noćni mod i pojačavate IC osvjetljivač i tipka kojom smanjujete i gasite IR osvjetljivač. Pardon. I sa njim listate, znači s ove dvije tipke listate u My Menu. Zatim tipka kojom palite i gasite snimanje, a služi tipka kao OK ili Enter kad ste u My Menu. Ovdje naprijed, ovdje naprijed se nalazi za izoštravanje slike. Sad, ovdje ima nekoliko opcija. Znači, ima nekoliko opcija kad stisnete My Menu. Znači, za veličinu slike, rezolucija, Save Screen, to je da... krivo sam stisao sada, pardon. Znači, rezolucija, Save Screen, onda stisnemo. Okay, znači, na koliko minuta kad stisnete koliko će snimat. Okay, zatim imate za svjetloću koliko će svjetliti ovaj ekran ovdje. Znači frekvencija u megahercima, opet sam krivo stisao. Frekvencija. Znači 50 i 60 MHz. Onda automatski power off, znači da se samo ugasi. Vrijeme i datum. Vrijeme i datum da vam oslika na videu.
jezik, format, to je za formatiranje memorijske kartice, vraćanje na tvorničke postavke i verzija, vjerojatno softvera unutra. Znači, sve u svemu standardne neke opcije. Ovdje ću pokazati razne primjere korištenja u mraku bez ikakvog dodatnog osvjetljenja, ali da prije napomenem kako se puno bolje vidi na samom uređaju na terenu kad ste nego na snimkama sa uređaja. Na primjer, ovdje se nalazim na polju i do ovoga raslinja je nekih 80 metara, dok na ovom drugom videu markirana donja linija je 60 metara cirka, a gornja linija oko 80 metara udaljenosti i može se vidjeti čagalj na nekih 65 do 70 metara. Ovdje se opet mogu primijetiti oči od divljih svinja koje su na mjestu od malo prije je bio čagalj, samo je se još spustila dosta gusta magla tako da se slabije vidi samo oči. A ovdje snimam sa mobitelom da se u biti vidi kakva je vidljivost kad vi na terenu gledate kroz monokular, jer kad on sam snima, snimke su užasne, kao što ste mogli i primijetiti. I sad, na kraju, da li ovo vrijedi kupiti ili ne? Kao prvo, za tu cijenu i nije tak loše iz razloga što može poslužiti svrsi. Recimo za osmatranje do nekih 100-150 metara sa time da se treba i naviknuti gledat kroz ovo, jer u početku baš to nije jednostavno. Za korištenje na kampiranju, ribolovu ili samo za osmatranje noću nije loše. Znači vidite solidno, dok za lov može poslužiti, ali ima jedan problem, a to je da kad upalite uređaj, ovaj ekran, ne možete ga zatamniti kroz koji gledate, prejako svijetli. I samim time kad vi gledate kroz njega, on vam osvijetli lice i divljač vas može lako vidjeti, a sa time i pobjeći. To i je najveći problem i nedostatak kad uzmemo cijenu ovoga uređaja. Mada i to bi se dalo donekle riješiti kad bi uzeli, kao što sam ja probao, staklo od sunčanih naočala i stavili ovdje. Preko tako da smanji svjetlost koja ide prema vama, a vi bi dalje vidjeli kroz to. Ali to opet zahtijeva malo truda i jedne stare naočale za izrezati to staklo. To bilo sve u ovom videu. Vi u komentaru recite vaše mišljenje, a ja vas lijepo pozdravljam do sljedećeg videa. Share, like i subscribe. Pozdrav svima!